Dragi naši gledatelji, dobar dan vam i dobro nam došli u novo izdanje emisije Dalmacija moga oka, emisije o tradiciji i očuvanju starih običaja. U nastojanjima kako zaborava otrgnuti dalmatinsku pismu rade i mnoge ženske klape. A mi smo ugostili članice ženskog zbora, odnosno, kako i mnogi tepaju, klape Marijanke. Dame moćnog glasa nastupaju diljem Lijepe naše, obrađuju stare napjeve, osvajaju nagrade i publiku, te su naravno i zapjevale u našem studiju. Zabilježili smo i svečanost povodom otvaranja spomenika Antunu Plemenitom Mihanoviću, autoru teksta najljepše hrvatske pjesme, himne Lijepa naša domovino. Dragi naši, pogledamo zajedno što smo to pripremili sve za vas. Već punih kvarac stoljeća teče im i 25. godina uspješnog djelovanja. Pjevaju i svojim glasovima čuvaju dalmatinsku pismu. Preko 20 dama uporno vježba svojim interpretacijama osvajaju publiku na brojnim nastupima, pa su sve češće gošće mnogi pozornica diljem Hrvatske, ali izvan granice Lijepe naše. Radi se o ženskom zboru Marijanke, koje s ponosom nose i pronose ime najljepšeg simbola grada Splita – opjevane Park šume Marijan. Dragi naši gledatelji, prekrasno u studiju imati čak 16 dama. I sve to redom članice ženskog zbora kako im tepaju klape Marijanke. I to splitske klape, splitskog jednog fantastičnog skupa, jedne fantastične družine koja već godinama, sad će imati čak i 25 godina, zajedno djeluju. Pa ću ja redom pozdraviti gospođu Dragu Fabijanac, vi ste koordinatorica. Hvala. Gospođu Iris Simonović, koja je praktička voditeljica maestrica. Hvala.
i vašu predsjednicu Mirjanu Bijelić. Tako i dobar dan. Drage dame, lijepo vas je bilo čuti, fantastično zvučite, itekako ste moćni. Vi ste najduže u klapi i zboru. Što ste vi u stvari, klapa ili zbor? Pa mi smo zbor. Ja kad sam došla davne, 1997. to je bilo mješovito društvo, pjevačko društvo Marijan, ali se to nekako ostalo, muškarci su se povukli, ne znam iz kojih razloga. A mi smo žene ipak nastavile to održati. Lijepo je pivati, lijepo se družiti, lijepo je upoznavati ljude, lijepo je nekome dati veselje kroz pjesmu. To veseli, bar to mene veseli, veseli svi nas očito jer ne bismo bili toliko. Dakle, ja sam od 19 godina. Da ne valja i da je loše, ne bi bila tu, volim znači, pjevati. Znači, s pjesmom na usnama, da. Je tako? Da. Evo, kaže gospođa Mirjana da se praktički muškarci su se osuli, nestali su. Ko je vas zadržao tako uporne žene? Kako neće nas zadržati pjesma? Druženje? Druženje. Da, pa mi slavimo i rođendane i mislim, baš se družimo izvan proba i uvijek nam je lijepo. To je lijepo začuti, a je li teško biti voditeljica, maestrica? Treba uvesti disciplinu? Treba izuzetnu, jer nadovezat ću se na Mirjanino, muškarci su se osuli, nema ih. Sad, koji bi s 18 žena uopće izdura tamo? Teško je, s jedne strane, u stvari je dobro. One su divne. Ja sam bila članica prije 9 godina kad sam došla. Imale smo niz voditelja koji su se u tom periodu izmijenili. Voditelji su... Oni puste na žene, jer ko će se s 18 žena bakćat, mi kad krenemo govoriti, odustajali su, da. Međutim, kako sam ja tu pratila i bila, onda sam točno uvatila te cake, ajmo to tako nazva, šta nama u stvari treba. I izdržavam s njima. Znači, probi su uredne, tako? Lakše je zato što je bila članica, pa je ona pričala, pa je ona otvarila mobitele, pa je ona ono, tako da ono, mora razumjeti ovo sve trenutke. Treba dati medalju jer je jedinstvena, najbolje. Mene interesira, već ste dugo godina tu, znači zajedno pjevate, tko bira repertoar i što je sve u vašem repertoaru? Od dalmatinske pjesme, tako duhovne, je. Zabavne, tako. Tko je taj ko daje zadnju riječ? Pa zadnje riječi ni nema zajednički mi to skorio. Pa, da se prijedlog, neko da neku natuknicu, mogla bi i ova pisma, ovo je probat. Ako nam legne svima, uglavnom se tako nekako i dogovorimo. Dobro, i voditelji su prije. I voditelj na to daje se svoj amen, što bi se reklo, i onda nije problem. Aranžmane nam radi naš bivši voditelj Denis Bašić, koji nas je upoznao, tako da onako relativno lijepo napravite aranžmane za nas, vedre, vesele i izbori su jednostavno za svih nas. Nema koliko je teško uopće trenirati? Imate dva puta tjedno vježbe i to po 2 sata, možemo reći treninge prave. Koliko je teško ako praktički nemate neko glazbeno umijeće i ako nemate neku stručnost glazbenu? Pa nije, zahvaljujući voditeljici koja ima strpljenja, nije potrebno recimo muzička naobrazba, iako nekolicina ima, ali u biti na bazi sluha, volje i ljubavi prema pjesmi sve prođe. Tako. Koliko vama teško, ipak ste voditeljica, da sve to ušemite, da sve neki način ove uvježbate? Niti malo. Meni su u biti upravo zbog tog, ajmo to uvjetno rečeno, nedostatka muzičke ili glazbene naobrazbe, omogućili da puno lakše radim s njima, da ne mora ništa s onom terminologijom muzičkom i da mi je samo bitno da su sluhistinje, a uglavnom jesu. A kažu da su dalmatinke, dalmatinci veliki sluhisti, istina? Potvrđeno, da. Po ovim brojnim klapama i zborovima koje imamo. Već godinama ste tu, zajedno radite, stvarate. Koliko vas uopće prošlo kroz vaš zbor, odnosno mi kažemo klapa, je li tako? Ja ne bih mogla nabrojiti tu ni 2 puta po 10 prsta, jako puno. Od članova i članica, od voditelja i voditeljica. Onako mi neki dan palo na pamet da bih mogla napisati onako jedan mali sažetak u 19 godina, koliko je toga bilo, koliko smo prošli. Ali sa svima smo ostali u lijepim odnosima. Nikad nije bilo nekih konflikata, da je bilo da nekog prezira, mržnje, razdora. Ne. Znači, s pjesmom ste i pozdravili. Tako je, pozdravili s pjesmom. Imali smo lijepe odnose sa svima. Dogodile se nekim obaveze, moralo se poštivati ono što neko ima odraditi. A mi smo se poslije snalazili kako smo znali. Babili neke druge, tražili, našli. I to se tako cijelo vrijeme vrti u tom svemu skupinu. Nadamo se da ćemo s njom do penzije, do 75 godina. Ćemo... Evo, do godine, vi slavite 25 godina, znači Marijanki. Radite, pripremate monografiju? Pa nadamo se da će biti veliki koncert i monografija, ali u biti 25 godina pjevačko društvo Marijan postoje stvari puno duže. Od 45. A ovo je od 92. kad je bila registracija kao udruga, kao pjevačka društva, znači
prekrije od kada je Hrvatska država. Ali nema čak bogatiju tradiciju. Imamo neke podatke da je Silvija Bombardelli čak bio član. Voditelj, maestro. Kaže se kvarac stoljeća, puno je to godina iza vas. Gdje sve nastupate? Ili uopće idete na neke festivale ili osvajate nagrade? Pa do nagrade još nismo došli, jer još se nismo odlučile krenuti po festivalima koji su nagrađivani. Ali ima festival koji pokušavamo uredno pratiti, to je Music and Friends. Dakle, to je Međunarodni festival zborova, da. Bili smo u San Marinu, bili smo u Pragu, bili smo prošle godine pozvane od konzula hrvatskog u Makedoniji, točnije u Bitoli, gospodina Branka Maretića, da, za Dan državnosti, tako da sam autobusom smo išle dole. Bilo nam je divno. To je malo problem zbog brojnosti. Da. A mi ćemo sada vas poslušati tako da čujemo kako to zvuče Marijanke nakon svojih 24 godine uspješnog djelovanja. Poslušajmo ih. Već smo rekli, žene moćnog glasa, ženski zbor iz Splita, imena Marijanke. Kako će došlo do toga da ste izabrali to ime, taj simbol grada Splita? U principu, ova ekipa sigurno nije izabrala, kako sam već rekla, dugi niz godina djeluju u Splitu i pjevačko društvo Marijan. Ali nama se sviđa i pokušavamo, recimo, pratiti Dan Marijana i sve manifestacije u Splitu koje obilježavaju. Ja ću vas sad zamoliti da mi kažete sve nastupe. Gdje ste sve bili, gdje ste onako bili rado viđeni? Ko će početi prvi, imate 1, 2, 3. Koliko imate uopće nastupa ovih 24 godine koje su iza vas? Puno? 24 godine. Znaju pa biti godišnje, negdje oko 40. Koji su najdraži? Pa svaki ima svoju draž. Svaki je za sebe specifičan, svaki je za sebe nekako... Donesemo nešto s tim našim nastupom. Imamo fantastičnu publiku. Evo, mi smo imali sad 30.5. u GKM-a, Gradsko kazalište mladih, koncert. Hoćete vjerovati da je dvorana bila ne puna, nego ono prepuna. Palilo je, ljudi su stali vanka u hodnicima. Svi su bili stvarno oduševljeni s koncertom. Eto, tu smo udeljili neku promjenu, imali smo i modnu reviju čak na samom kraju, što je bilo iznenađenje za svih. Ja imamo poznanicu u Dekleu, pa smo njene modele prošetali pistom. Dakle, mi smo onako, mi to radimo od srca sve, spontano, od srca. Svi humanitarni koncerti koji su i gdje smo god pozvani, mi se odazovemo.
Često nastupate na Splitskoj rivi u vašem Splitu. Kažu da je splitska publika zahtjevna. Njihova reakcija i reakcija, na primjer, stranaca. Imamo ih pun grad. Dobro pitanje. Dakle, splitsku publiku zaista treba zadovoljiti. Vidi se po pljesku, ali bilo gdje, je li to u kazalištu, je li to na nekakvim promocijama, mlaki smo, osim ako nešto zaista srce nam ne dirne na takav način. Stranci su puno zahvalniji, oni pjevaju, oni plješću s nama, oni su u tom ritmu koje mi damo i jako im je lijepo pjevati Ljeti na rivi. Ili uživate vi kad vidite publiku koja je zadovoljna? Uživamo. Inače, na rivi uglavnom nastupamo u organizaciji turističke zajednice, tako da im zahvaljujemo na prilici. Lijepo je biti na rivi, što kaže obiteljica, uvijek je više skoro stranaca. Mislim, naši ljudi valjda malo su zaboravili kaj pivati prije. Iako mi praktički pjevamo i mi kad idemo negdje, mi pjevamo i po ulicama i svudi, i to je u stvari spontana pjesma. I ljudi guštaju, zna se otvoriti prozor i guštati ljudi. Ono malo pokušavamo što se zaboravilo praktički u Splitu. Da. Kako uopće organizirate putovanje? 20 vas je dama, 20 žena. Kako to izgleda? Jel možete zamisliti 20 14-godišnjakinja u autobusu? Nećemo komentirati godine, tako? Ne, pa kažem, znači, sve maloljetnice. Sve maloljetnice, ono, vrhunac zadovoljstva, pjesma je normalno tu. Mi smo se dugo vozili do Makedonije. Ne, nisam primijetila. To je sve brzo prošlo, jako kratko. Bilo je fenomenalno. Kako su zanimanja? Prepoznajete sve relativno majke, supruge, sve pune obaveze, sve uposlene, sad već i u mirovini, bake i tako. Kako su zanimanja? Kako paleta zanimanja uopće u Marijankama? Imamo tete u vrtiću, imamo umirovljenice, imamo čak nezaposlene, imamo žene pomoraca. Razne smo, ali u sve s istom ljubavlju prema glazbi. A mi ćemo tu ljubav još jedan put poslušati. Evo, poštovani naši gledatelji, čujemo još jedan put ženski zbor Marijanke. Yeah.
Dosta vas je tu, kažemo, dragih dama. Svi ste onako maloljetnice, to smo već zaključili. Da. Kako uopće mladi reagiraju? Je li žele mlade djevojke, mlade majke, mlade žene s vama pjevati i nastaviti u vašu tradiciju, ipak 24 godine uspješnog rada imate iza sebe? Pa imali smo mi i mlađih članica, ali znate, velika je to obaveza. Nije to samo dva puta sedmično po dva sata, nego to ima i, nije, ako nije toliko putovanja, ima nastupa, zahtjevni su. Uglavnom su sad umirovljenice, pa sad imamo malo više vremena. A žena kad radi, kad ima kuću i familiju, malu djecu, ali imali smo i nadam se u stvari da će nam se pridružiti. Bilo bi lijepo da neko dođe, ako ima vremena i želje. Evo, ovo je svojevrsni poziv. A čuli smo da kod vas voditeljice baš ispričnice ne prolaze. A, nikako. Dali su mi nadimak, zovu me Bruškin. Ja sam rekla, samo bolest, obitelj uvijek na prvom mjestu, normalno. Obitelj, bolest, to je isprika. Ali sve ostalo, ne da mi se. Idem s prijateljicama, kazalište, ne priznajemo. Ali smo zato napravile puno. Znači, samo proba, je li tako? Tako je. Koliko uopće sad u repertuaru imate pjesama za nastupe? Sad ste imali nedavno samostalni koncert. Koliko uopće možete sad, evo, otpjevati u cugu, što bi se reklo? Pa, preko 30. Bez ikakvih problema. Znači, problema. Marijanke otpjevaju jedno koncert od jedno 3 sata. Skoro pa najmanje. Najmanje. Koji su vam dalji planovi? Što planirate, evo, kažemo, do godine 25. rođendan, kako ćete ga proslaviti? Znate kako kažu, uvijek je plan, planiranje velika stvar i mi tako planiramo. Mi evo planiramo raditi taj koncert za 25 godina, postojanja, druženja, uveseljavanja grada, ali treba nam i sponzorirati malo tako nešto. Trebamo pomoć, pa evo, trebamo pomoć, normalno. Mi smo mala udruga, društvo, nemamo nikakvih prihoda, ne zarađujemo nikakvim drugačijim vidom pjevanja. Dakle, ovisi se ko će nas odazvati, evo, pa ovom prilikom im pozivam. Da prepoznaju ljude. Vašu ljubav prema dalmatinskom pismu, tako? Tako je, tako, pa da nas se pridruže, da nam pomognu. Svaka donacija, svaki dio će biti dobro doći. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome za ovu godinu dana. Evo, sad ćemo prihvatiti se ozbiljnog rada. Taj rad će biti prekidan svako malo s nekim nastupima. Jer mi bez toga ne možemo. Ne možemo nekoga odbiti, reći sad nećemo doći. Dolazimo. Dolazimo, pjevamo, odlazimo. To je ono što je kolegica rekla, ono, mlađe ne mogu prihvatiti takvu obavezu. Mi koje smo penzionerke, nismo umirovljenice, ne mirujemo. Nama je to lakše prilagoditi. Je ponekad i to problem, ali lakše, daleko lakše nego kad ti izađeš posla u 4, pa dijete, pa škola, ne znam što sve postoji. Tako da mlade pozivamo, vrlo rado bi da nam se odazovu, da dođu, da budu s nama, da nauče od nas, da imamo kome ostaviti to kad mi pođemo ča. Znači, spremni ste za daljnji rad, bez obzira šta ste u penziji, a nećemo reći u mirovini, je li tako? Sad pripremate cijelu ljetnu sezonu, zauzeti ste, kažete, ne odbijate humanitarne pozive. Kad se radi nešto dobrovoljno, humanitarno, tu ste. Uvijek smo na svim, najviše u stvari na humanitarne, kad nas zovu, a i nekakve i promocije, knjiga, lipo je čovjek učini, to je najbitnije. A mi uvijek u štan. I sve na krilima lijepe pjesme. Da. Mi ćemo vas naravno i dalje slušati, pa evo pozivam naše gledatelje da dođu na vaše koncerte, pogotovo tijekom ljeta na Splitskoj rivi, tu će vas se najčešće moći čuti. Hvala vam na svemu. Odmah iduću srijedu, 22. Evo, lijepi poziv. Poštovani gledatelji, 22. lipnja na Splitskoj rivi u 20 sati, ako se ne varam, jel, u 21 sat, koncert ženskog zbora Marijanke. A mi ćemo još jedan put poslušati da čujete kako to lijepo njeguju dalmatinsku pismu sa svojim srcem puno ljubavi prema pjesmi. Dobro jutro, ca, se se javiješ, dobro jutro, ca, se se ne javiješ, dobro jutro, ca, se se javiješ, šoli boju, on mene uziješ. Moj dragane, ja bora drvo, od sa meni si ostao, sa bija prvo.
I tako se Marijanke pripremaju za svoj 25. rođendan. Veličanstvenu proslavu će organizirati, a do tada će drage dame uporno vježbati, nastupati i pjevati. I to redom. Davorka Kačunić, Ivana Blažević, Elizabeta Klarić, Katarina Sindik, Jasna Pleština, Marija Garbin, Vlasta Čelan, Đurđica Arnautović, Ankica Bebić, Jelenka Kovačević, Edita Franičević, Mirjana Bijelić, Draga Fabijanac, Anita Barać, Mirela Burić i voditeljica Iris Simonović. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Ključ ekspert.
Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert. Izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master. Više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Kralja Zvonimira 103. Na zelenom otoku na Priku u Omišu svečano je otkriven spomenik Antunu Plemenito Mihanoviću, autoru teksta hrvatske himne Lijepa naša domovino. Svečanost je održana pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora, akademika Željka Reinera. Spomenik je djelo akademskog kipara Kuzme Kovačića i darje Splitsko-dalmatinske županije i samog autora gradu Omišu. Izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora na ovoj svečanosti je potpredsjednik Hrvatskog sabora Ante Sanader. Prvi spomenik bio je postavljen 2004. godine u Poljicima. Spomenik je ukraden i kao posljedica tog vandalskog čina ukazala se potreba da spomenik bude postavljen na novu lokaciju. Spomenik je napravljen na novi odljev spomenika jer je bio ukraden, bio je gori na Gracu, dakle u Gatima. Kako je gori neosvjetljeno i negdje malo je sa strane, mada je povijesno dosta značajno, isto kao što je govorio i akademik Tomić. Ipak se odlučili smo da ga stavimo u Omiš, u centar grada, naravno poštivajući želju Poljičana da se stavi na poljičku stranu, tako da evo ovdje u centru grada mislim da je na jednom odličnom mjestu. Kako je gospodin Sanader rekao, i on početni inicijator i prvoga spomenika, pokojni gospodin Daniel Marušić, isto ima želju da bude baš na ovome mjestu. Dakle, u suradnji sa Kuzmom Kovačićom, s autorom spomenika, odlučili smo se dakle, na ovo mjesto ovdje. Evo spomenik je postavljen, zahvaljujem se i gospodinu Kovačiću i Splitsko-dalmatinskoj županiji što nam je evo ustupila spomenik i da dođe ponovo u Omiš. Antun Mihanović, rođen je u Zagrebu 1796. godine. Hrvatski domoljub, slavist, teoretičar, pjesnik, filozof, diplomat i političar. Slavu je stekao pjesmom Hrvatska domovina, koja je krajem 19. stoljeća postala hrvatska himna. U slavistici je Mihanović poznat po otkriću i sakupljanju pisanih spomenika rane slavenske pismenosti. Na svečanosti su bili prisutni brojni uglednici grada i županije, a gradska limena glazba, gradski zbor te nastup sopranistice Marije Buzdovačić i harfistice Lovorke Begović posebno su uveličali ovu prigodu. Župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja naglasio je važnost čuvanja naših hrvatskih obilježja. Ovo je ponovni dar, kažem ponovni zato što smo prije nekoliko godina također poklonili gradu Omišu ovaj vrijedni spomenik, no zbog tog vandalskog čina krađe, to je uništeno i evo danas sudjelujemo ovom zaista svečanom činu ponovnog otkrivanja spomenika na ovom važnom mjestu ovdje u našem Omišu. Isto tako je to dar i akademskog kipara gospodina Kuzme Kovačića. Mislim da mogu svi naši ovdje Omišani, Poljičani, svi ljudi koji osjećaju našu domovinu biti sretni, jer ovo je veliki hrvatski čovjek, čovjek koji je napisao našu himnu, jedan od temeljnih simbola našeg hrvatskog naroda i naše hrvatske domovine. Kuzma Kovačić, hrvatski akademski kipar, autor je brojnih spomenika, javnih skulptura te sakralnih djela. Izlagao je na izložbama u domovini i inozemstvu. Nagrađen je s 20 nacionalnih ili međunarodnih nagrada i priznanja. Dobitnik je 3 državna odličja, koja mu je dodijelio predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Predsjednik je ogranka Matice Hrvatske Hvar, redoviti je član Družbe braća Hrvatskog zmaja, a niz godina bio je član Upravnog odbora Hrvatskog kulturnog vijeća. Evo sad smo u ovom lijepom ozračju preporodnom i radosti da se kip ponovo postavio ovdje u Omišu. Eto, svi skupa nekako na neki način obećali da će taj kip živjeti u svakom smislu i da će biti poticaj nama i čitavoj Hrvatskoj da živi u zajedništvu i sretno. Redatelj scenskog zbivanja, autor konferanse i programa je ravnatelj Centra za kulturu gospodin Petar Buljević. Hrvatska domovina nije ispjevana da postane hrvatska nacionalna himna, već je u trenutku nastanka bila samo jedna od rodoljubnih pjesama, nastalih kao izraz preporodnih težnji.
prvi put je s atributom himna, spomenuta 1889. godine. Tekst je reguliran Ustavom Republike Hrvatske iz 1990. godine, kada je Lijepa naša domovino i službeno proglašena državnom himnom samostalne nezavisne Republike Hrvatske. Omiš je ovim spomenikom postao bogatiji za još jedno kulturno obilježje koje je podsjetnik na naš hrvatski identitet. Dalmatinska riječ za životinju magarac je tovar. To je vrlo raširena riječ u Lijepoj našoj, koju svi govore i poznaju. Dalmatinski tovar ima zajedničku povijest sa poljoprivrednicima težacima, jer je nekad bilo nemoguće raditi bez njega. On je bio prijevozno sredstvo od kuće do polja i obratno, a nosio je sve alate, plodove zemlje i ostali teret. Dakle, bio je važan dio obitelji na našim selima i otocima, priča agronom Ante Vukovic. Uletim, dobar poznavatelj povijesti uzgoja ovih domaćih životinja. To je tovar sivac. Pravi izvorni dalmatinski tovar je sivac i znate ono sivko moje. I na njemu po leđima i preko krsta je kao križ. Ne misli na krsta križa, nego preko leđa. Dakle, uzduž kičme i tako. I kaže da je taj križ nastao jer da je taj tovar, sivi tovar, vodio blaženu djevicu Mariju kad je nosila Isusa. Danas ga je zamijenila mehanizacija i vozila, te je izgubio svoju dominantnu ulogu, stoga ga ima puno manje nego ranije, ali ipak nije nestao. On je sve manje prijevozno sredstvo, ali ipak ima važnu proizvodnu ulogu, s obzirom da mnoge obitelji uzgajaju tu domaću životinju koja daje vrlo kvalitetno mlijeko, koje prodaju i žive od našeg tovara. Neki drugi koriste te životinje kao atrakciju za razna događanja, utrke, posebice za vrijeme ljetne sezone. Pa tako naš dalmatinski tovar opet pomaže čovjeku u poslu. Ali tovar obilježava jednu vrijednu, skromnu životinju kakvi su bili i dalmatinci. Tovar je više vezan za goli krš i kamen. Tovara je najviše bilo okolica Šibenika, u samom zaleđu, jer to je skromna životinja koja traži malo hrane, a puno toga daje. Jednom prilikom kad smo obilazili šibenske primoštenske vinograde, onda su pričali tako kolege koji su tamo vodili kako se u te vinograde jedno može doći na tovaru i kako se još uvijek pored moderne mehanizacije s tovarom prenosi. Jer kaže, kad ti dođe pomoć susjed, dođe svojim tovarom. Pa tako skupiš 7-8 susjedi i 7-8 tovari. Pa sad pita neko, a zašto tovar, zašto nije konj? Pa govori, ko će ovdje radi konja? Ali konja mora svak vodi, a ti tovara onog koji je domaćeg uputiš prema cesti, on vodi ove ostale. Na cesti ga dočeka neko ukrca u kamion ili traktor, okrene tovara i tovar se zna vratiti za svoju zemlju, a svi ga ostali prati. Sutra kad se trga u drugoga, onda tovar od toga vodi. Inače, domaćih magaraca ima u cijelom svijetu. Njihov izvorni oblik je afrički magarac, dok se azijski magarac nikad nije udomaćio. Za razliku od domaćih konja, kopita magaraca prilagođena su kamenoj neravnoj podlozi. Daju im siguran oslonac, ali nisu pogodni za brzo trčanje. No magarci svejedno mogu u iznimnim slučajevima postići brzinu do 50 km na sat. Oni vode podrijetlo iz suhih područja. Radi toga kopita teško podnose vlažnu klimu srednje Europe i sklona su pucanju i stvaranju dubokih pukotina u kopitu, gdje može doći do truljenja. Boja krzna im je siva ili smeđa do crne boje, ponekad i crvenkasta. Pored toga mogu biti i šareni. Potpuno bijeli magarci su vrlo rijetki, izuzev otoka pored Sicilije. A takav je austro-ugarski albino ili barokni magarac. Noge su im ponekad zebrasto prugaste, a trbuh bijel, kao i područja oko očiju i gubice. Većina magaraca imaju uspravne grive i rep, koji završava velikom kičankom. Uši su im puno veće nego kod konja. Ovisno o rasi, visina u ramenima im je između 90 i 160 cm.
a spolno zreli su u dobi od 2 do 2,5 godine. Parenje je moguće tijekom cijele godine, no u pravilu se odvija u proljeće. Nakon gestacije od 12 do 14 mjeseci dolazi na svijet obično jedan mladunac, a ponekad se kote blizanci, sišu od 6 do 9 mjeseci. Magarci su u pravilu dugovječniji od konja i mogu biti stariji od 40 godina. Treba zaštiti dalmatinskog tovara, da je on zaštitnik znak Dalmacije. Sinonimi su osao, sivac, tovar. Inače, dalmatinski tovar je svojevrsna prepoznatljivost Dalmacije, jer ima puno pjesama u kojima je tovar sivac u glavnoj ulozi, kao i mnogo književnih djela. Frazologija kaže da se može govoriti pristaje kao magarcu sedlo, tvrdoglav je kao magarac, naviknuti se kao magarac na batine. Evo i nekih inozemnih naziva. Albanski magarac tovar je somar, engleski donkey, latinski asinus, portugalski burro ili mula, rumunski magar, slovenski osel, španjolski burro. A također je zanimljivo da dalmatinski tovar ima poveznicu sa ruskom riječju tovariš, a to je drug. Logike ima jer su zaista stoljećima čovjek i tovar pravi drugovi, prijatelji, koji se prate kroz život. Poštovani gledatelji, to ovoga puta bilo sve od nas. Naravno da vas i dalje pozivamo da vaše sugestije, kritike, pohvale, ali i informacije o događajima i manifestacijama koje njeguju dalmatinsku baštinu nam šaljete na mail dalmacija@tvadran.hr. Ujedno sve emisije Dalmacije moga oka možete pratiti putem YouTube kanala Televizije Jadran. Do gledanja vam uz veliki pozdrav!